Dijelove Hrvatske zahvatila je u nedjelju hladnija fronta koja je donijela grmljavinska nevremena, olujni vjetar i obilnu kišu. Oko 19 sati i 30 minuta nevrijeme je pogodilo i osječko područje. Cijelu večer na terenu su bile ekipe vatrogasaca i policije. Iako nije bilo stradalih, nastala je poprilična materijalna šteta, u prvom redu zbog iščupanih stabala koja su završavala na krovovima kuća i na automobilima. Skoro točno godinu dana nakon lanjske oluje svih oluja, kako je prozvano nevrijeme koje je tada devastiralo grad, Osijek je sinoć opet poharalo grmljavinsko nevrijeme. Jutro je otkrilo razmjere štete. Srušena stabla, odvaljene fasade, istrgani prozori. Kraće vrijeme dio grada ostao je i bez električne energije, a javni prijevoz bio je otežan. U javnoj vatrogasnoj profesionalnoj postrojbi ističu kako su zaprimili velik broj poziva građana. Telefoni su počeli zvoniti negdje oko 19:38, javili smo za prvu intervenciju na Vukovarskom na broju 80. Drvo je palo na cestu i intenzitet se nastavio duljinom Vukovarske, na vijencu Ivana Meštrovića, na Bosutskom, Zagrebačkoj, pravcu Štrosmajerove, tamo su lijevo i desno naselja zahvaćena i oluja se kretala prema Višnjevcu. Olujni vjetar izbio je prozore i čupa u Osijeku brojna stabla koja su padala na obiteljske kuće i vozila. Najveća šteta je bila od urušenog drveća i od nekih elemenata zgrade koje su letjele okolo. Ukupno je bilo 17 je bilo drvo na cesti 17 puta, znači duž Vukovarske nekoliko, Zagrebačka, Štrosmajerova, Rokova, drvo na kući je bilo 5 puta, na autu je bilo 3 puta, na tramvajskom prijelazu pruzi 1 put, na električnom vodovodu 2 puta. Ipak u usporedbi s lanjskom lipanjskom olujom ova je napravila manje štete. Bilo je od olujnog vjetra, ali u svakom slučaju manje od onoga na koji smo imali prije godinu dana. Kažem, mi smo pripremljeni za takve situacije i već smo navikli, tako da nas ništa ne može iznenaditi. U nevremenu nije bilo ozlijeđenih, no noć je za vatrogasce ipak završila u borbi za ljudski život, kada su u prometnoj nesreći u ulici cara Hadrijana unesrećenog vozača uspješno izbavili iz uništenog automobila.